Konferenciju za medije možemo povodom europskih izbora. Evo, ovo mi je danas treća lokacija na kojoj sam obišao od tržnice u gradu Zagrebu. Dijelimo letke, pričamo sa građanima o europskim izborima. Moram reći da dobar dio građana zna da su europski izbori za tjedan dana. Međutim, i dalje dosta građana uopće niti ne zna. Ne da ne znaju za koga će glasati, nego ni ne znaju da su europski izbori. I mislim da to nije dobro, jer su europski izbori itekako bitni i za Hrvatsku, a isto tako i za grad Zagreb. I mnoge ih stranke doživljavaju kao neke trećerazredne izbore, što nije dobro po meni. Na ovim europskim izborima će se lomiti u smjeru u kojem će ići Europska unija, čija je Hrvatska članica. Za to smo se, ajmo reći, teškom mukom izborili da uopće postanemo članica i sjetimo se da zapravo nakon ulaska Hrvatske niti nije bilo proširenja svih ovih godina. I trebali smo proći sve one pregovore, mukotrpne, napraviti adaptaciju i usklađenje cijele legislative i regulative, uskladiti se sa regulativom Europske unije. I ono što će na ovim europskim izborima posebice iz naše perspektive biti bitno jest gdje će ići svi ti EU fondovi, u kakve stvari. Tu je po nama dosta bitno da Europski zeleni plan, koji je sada pod napadom od recimo krajnje desnice, da on se zadrži, jer ako Europska unija neće ići dalje u zelenu i digitalnu tranziciju, odnosno transformaciju, neće biti niti konkurentna na globalnom tržištu, a s druge strane nema niti alternative iz perspektive smanjenja emisija stakleničkih plinova i adaptacije na klimatske promjene. Tako da trošak, da ako ne idemo u zelenu tranziciju, ekonomski trošak, a kamoli ekološki i socijalni, je puno veći nego da provedemo tu tranziciju, i za to su ključni onda europski fondovi. U gradu Zagrebu dosta koristimo europske fondove i na to sam jako ponosan. Prošle godine smo u gradu Zagrebu povukli oko 150 milijuna eura iz različitih EU fondova za različite namjene, izgradnje koje su unaprijedile kvalitetu života građana, od prometne infrastrukture do vrtića, škola, različitih zdravstvenih ustanova, kulturnih ustanova itd. I možemo se pohvaliti da je grad Zagreb prošle godine povukao 5 puta više novca iz EU fondova nego ikada u svojoj povijesti. Do sada je rekord bila 2019. godina, kada je Zagreb povukao 30 milijuna eura, ponavljam, prošle godine čak 5 puta više, i na to smo jako ponosni i na tome ćemo i dalje raditi. Tako da, ono što naravno isto tako mislim da vam ne moramo posebice crtati, da povlačenje novca iz EU fondova i bilo koji projekt koji se sufinancira iz EU fondova je nešto za što trebate imati kapacitete, imati spremnost i morate biti vrlo transparentni u trošenju tog novca, jer smo vidjeli nažalost na brojnim primjerima, ne samo u Hrvatskoj nego u cijeloj Europskoj uniji, da je vrlo rigorozna kontrola za trošenje novca iz EU fondova, a možda je to bio i razlog zašto prošla uprava nije baš bila sklona povlačiti novac iz EU fondova, jer tu ste onda izloženi i europskom tužitelju i svim mogućim kontrolama koje imate iz Europske unije. Tako da mi ćemo to i dalje raditi, jer želimo na taj način unaprijediti kvalitetu života građana grada Zagreba. Evo, još jednom bih pozvao građane sve da sljedeće nedjelje izađu na europske izbore. To nisu samo europski izbori tamo negdje daleko, to su zapravo i hrvatski izbori, jer Hrvatska punopravna članica Europske unije, i isto tako se u institucijama Europske unije donose odluke koje imaju direktne posljedice i na grad Zagreb i na Republiku Hrvatsku.